Ova godina posebno je teška za proizvođače maline u Podrinju. Otkupna cijena maline je niska, a cijene repromaterijala, đubriva i radne snage su veće u odnosu na prošlu godinu. Predsjednik udruženja malinara Vilamet, Ivan Stojanović, je nakon oglašavanja o ovom problemu na društvenim mrežama dobijao i, kako nam kaže, prijeteće poruke. Kako su izašli ovi sa cijenom nekom akontativnom ili ono što ne mogu kao platiti više, svakodnevno sam dobio neke ne baš prijeteće poruke, ali posljednju sam dobio prijeteću poruku sadržaja kako ako me sretne u gradu će me gađati bilo čim stigne. Međutim, te meni prijetnje uopšte neće ni uplašiti, ni zaustaviti da mi istrajimo na ovome što smo već počeli. Udruženje malinara Vilamet od otkupljivača traži veću otkupnu cijenu. Ukoliko se njihovim zahtjevima ne udovolji, najavljuju proteste na nivou cijele Bosne i Hercegovine. Stvaramo je problem godinama, nikad ne znamo na start neku cijenu, da znamo zašto radimo i zbog čemu da se nadamo kad posao, ulažemo taj posao. Međutim, nekako smo isplaćivani prethodnih godina, ove godine najavljuju totalno nisku cijenu, nema šanse da mi pokrijemo svoje troškove, dnevnice i šta je ostalo. Ako god mi ne možemo bez njih, tako je onak bez nas. Naš je stav eto preko opštine, preko neki institut ko zmijenja, ne znam nija toga, načelnika privrede ili nešto, ne znam ja, da sastanemo, da nađemo neki kompromis. Otkupljivači kažu da cijenu diktira tržište, a s obzirom da izvoza trenutno nema, teško je ranije odrediti cijenu maline. Znači, izišli smo 8,5 maraka plus prijevoz pola marke, znači 9 maraka, tako da ćemo nastojati i u budućem vremenu da budemo sa tim doslednim cijenama koje odgovaraju i nama i proizvođačima, ali u svakom slučaju zavisnosti od tržišta maline. Da li će biti protesta, znaćemo u narednom periodu, a konačnu cijenu maline odredit će ugovori koji potpisuju otkupljivači sa izvoznicima.